Pitali ste o Europskoj uniji. Bojim se da će Hrvatska ulaskom u Europsku uniju izgubiti svoj teško stečeni suverenitet. Hrvatska, uostalom kao ni druge članice Unije, neće izgubiti svoj suverenitet. U jednom dijelu prenosi se dio suvereniteta na zajedničke europske institucije, ali u njima će s pravom glasa, pa i veta, sjediti i hrvatski predstavnici. Drugim riječima, odluke na europskoj razini više se neće moći donositi bez hrvatskog glasa, ni mimo hrvatskih interesa. Prvi put u povijesti trebat će suglasnost Hrvatske u donošenju europskih odluka. 0800 622 622.